Isplivao dokaz, Anita ne može da preboli maturu, jednim postupkom otkrila svoja osjećanja. Kruševačka, Afrodita se odala. Jovana Tomić matura je u toku jučerašnjeg dana obeležavala slavu u eliti, a određeni učesnici se nisu pojavili u dubiozi jer nisu u dobrim odnosima sa njom. Među njima bili su Anita Stanojlović, njena još uvek zakonita supruga, kao i Anđelo Ranković koji je sada u vezi bez vezeh sa Anitom, Anđelo Ranković je otišao u izolaciju, pa zadremao, a Anita je iskoristila priliku da se iskrade i posjeti hotel, gdje trenutno boravi Marko Đedović upravo sa Matorom. Anita je izašla da bi malo prošetala i zapalila cigaretu i dok je polako prilazila ka hotelu, pogledala je kroz prozor i razočarala se, jer je shvatila da Matora i dalje uživa u dubiozi sa prijateljima, a ona nije među njima. Pokušavala je da vidi suprugu, ali tako da Anđelo ne sazna za to, pa je pitanje kako će Ranković reagovati kada bude saznao za ono što mu je Anita uradila iza leđa. Čini se da Anita i dalje nije emotivno raščistila sa Tomićevom, pa je i dalje ih čačka šta ona radi i kako provodi vreme bez nje. Matora je, za to vreme, džuskala sa prijateljima i čitala čestitke najbližih, kao i podrški.